Pozdrav, Ines ovdje iz Centra za Mindfulness LAR u Rijeci. I evo jednog kratkog presjeka pregleda MBSR Mindfulness programa smanjenja stresa koji ja podučavam u mom Centru za Mindfulness LAR i online. Znači, kako izgleda korak po korak konkretno putovati kroz tu MBSR avanturu, kako ju ja ponekad zovem. Prvi korak je 1-na-1 predintervju koji radim sa svakim polaznikom, na kojem mi osoba izloži nekakvu svoju problematiku, temu, razloge zbog kojih se uopće odlučuje upisati taj tečaj, iznosi svoja očekivanja, a istovremeno ja provjeravam, pitam ono što je meni kao voditelju važno, da budem sigurna da je MBSR upravo odgovarajući odgovor na to što osobi treba, na taj problem ili temu ili razloge zbog kojih je došla. Ono čemu predintervju služi je da nakon njega, nakon što smo porazgovarali, razjasnili sva pitanja, ja sam dala sva pojašnjenja, da si osoba predoči koliko god je to moguće ono što ju čeka narednih 8 tjedana. Znači, ono čemu težimo je da u potpunosti razjasnimo da li je upisivanje MBSR tečaja prava odluka za tu osobu i da li će iz tog programa u tom datom trenutku za taj konkretan problem s kojim je došla dobiti svoj maksimalan rezultat. Ukoliko smo nakon tog predintervjua obje strane osjetile da je to prava odluka, da idemo u sam tečaj. Na prvom susretu upoznajemo se sa zapravo mindfulnessom na način da nam počne polako sjedati sve ono što smo čuli o mindfulnessu, stvorili nekakve predodžbe da sada to stvarno osjetimo i počnemo u biti polako razumijevati koja bi bila njegova uloga u našem životu. Tako da taj prvi tjedni susret nosi temu Upoznajmo mindfulness i nakon njega sljedećih 6 dana radite praksu kod kuće uz materijale i audio snimke vježbi koje dobijete od mene. Na drugom susretu tema je kako percipiramo svijet oko sebe. Znači, donosimo znanje s prvog susreta i iz naše prakse koju smo radili tih 6 dana i produbljujemo sada to na temu percepcije. Kako, baš to kao što sam rekla, naslov tog drugog modula je kako percipiramo svijet oko sebe. Počinjemo potpunije razumijevati svoju vlastitu percepciju i razumijevati njezinu važnost za naš stres i za općenito način na koji živimo život. Na trećem susretu stavljamo naglasak na naše fizičko tijelo. Mi već od prvog susreta počinjemo zapravo vježbati kako da budemo u kontaktu sa svojim tijelom. Zato jer većina nas većinu vremena živi onako od vrata nagore, a ono što nam zapravo nedostaje je da imamo taj osjećaj da stvarno nastanjujemo svoje vlastito tijelo, da smo fizički prisutni, onako u kontaktu sa sobom. I to je nešto što vježbamo od samog početka. Kasnije kroz tečaj shvatimo i zašto je to od presudne važnosti za upravljanje stresom, a u trećem tjednu to produbljujemo. Znači, u trećem tjednu počnemo uvoditi vježbe svjesnog pokreta gdje taj kontakt sa svojim tijelom koji učimo produbljujemo sada i kroz pokret. Kako biti prisutni u pokretu. Znači, susreti se nižu iz tjedna u tjedan, primjerice 8 uzastopnih srijeda za redom,
s time da između svakih susreta se rade vježbe kod kuće uz materijale koje dobijete, kojima se nadograđuje ono što smo učili na susretu i koje su baza za nadogradnju onoga što ćemo raditi na sljedećem susretu. Tako da mogućnost polaznika da se posveti programu na takav način, dakle otprilike plus minus, to je izdvajati sat vremena dnevno za vježbe koje su presudne za osjetiti promjenu, naravno. To procjenjujemo također na predintervjuu i provjeravamo da li, s obzirom na to koliko se osoba može posvetiti ili ne, da li je pravi trenutak za upisivanje programa, jer želimo biti sigurni da će osoba moći prakticirati ono na što se obvezala da bi dobila rezultate samog programa. Inače, pohađanje programa u startu zapravo i nema nekog prevelikog smisla, odnosno možda i ima smisla jer naučit ćemo puno toga, ali nećemo dobiti taj puni kapacitet, taj maksimum koji nam MBSR može dati. Četvrti susret nam napokon, kad smo već lijepo uvježbali sada tu mindfulness praksu, već ga prakticiramo svaki dan sat vremena, sad smo spremni da to polako krenemo primjenjivati na temu stresa. Tako da u 4. tjednu počinjemo učiti, razumijevati svoj vlastiti stres. Kako nastaje, kako reagiramo kad smo pod stresom i zadržavamo se na dobrom temeljitom upoznavanju svojih okidača stresa i svojih reakcija na stres. Kao da bismo onako upoznali teritorij s kojim ćemo poslije u 5. tjednu učiti kako da učinkovitije upravljamo sobom u takvim situacijama. Tako da 5. susret zapravo se čini, ajmo reći, cjelinu sa tim 4. susretom nakon što smo dobro upoznali svoje okidače stresa, cijeli tjedan nakon 4. susreta vježbali taj kontakt, to jedno dublje razumijevanje svojih okidača stresa, svojih automatskih reakcija. Spremni smo da u 5. tjednu naučimo kako te reakcije zamijeniti svjesno izabranim odgovorom na stres. To je vještina i s razlogom tek u 5. tjednu budemo spremni svu tu usvojenu mindfulness vještinu primijeniti na to da sada zaista krenemo raditi zaokret u tim trenucima kada nam najviše treba. 6. susret objedinjuje sada sve to što smo naučili i usvojili o mindfulness vještini i o svom stresu i primjenjujemo to konkretno na komunikaciju i odnose. MBSR polazi od toga da su komunikacija i odnosi posebno važna komponenta stresa u našem životu i da zaslužuju cijeli svoj zasebni modul. Tako da u 6. susretu se učimo svjesnoj komunikaciji i zapravo primjeni svega toga što smo do tad usvojili baš na komunikaciju, na teške komunikacije i na sve ono što one onako čine u našem životu. Sad, između 6. i 7. susreta imamo takozvani mindfulness dan. To je jedan neradni dan, subota ili nedjelja, koji provodimo u tišini. Znači, do tad su polaznici već toliko usvojili tu svoju praksu, dakle već 6 tjedana redovito prakticiraju i puno su toga već ne samo naučili, nego zaista usvojili u praksi i spremni su provesti 7 sati u komadu u tišini u praksi. Znači, u tom danu ja vodim jednostavno vježbu za vježbom, to budu najčešće vježbe koje smo već radili kroz tečaj, ali naučimo i neke nove mindfulness vježbe. I poanta tog mindfulness dana između 6. i 7. susreta je da sve to što smo naučili produbimo,
da zaista osjetimo što znači biti sa sobom, što znači razgrnuti sve oko nas samo da bismo bili u tišini sa sobom. I to obično uz sve one lagane onako nelagodice iščekivanja koje su razumljive da ih polaznici imaju jer idu u nešto što većina njih nije nikad imala prilike doživjeti, isprobati. Redovito dojmovi nakon toga budu oduševljenje i iznenađenja puno i zapravo onako zaključak da nam to svima zapravo treba na nekakvoj redovitijoj bazi. 7. susret nam donosi temu kako živimo svoj život. Znači kako sad sve to što smo naučili i usvojili jednostavno postaje dio našeg života i postaje primjenjivo na onaj naš svakodnevni život. U 7. susretu se dotičemo teme navika i teme brige o sebi. Znači načina na koji prepoznajemo što nam treba, kako si to možemo dati, kako živjeti onaj iz trenutka u trenutak stvarni kontakt sa sobom i po svojoj mjeri i u skladu s onim što nam treba. I na kraju 8. susret, naš završni susret i čitav tjedan koji mu je prethodio usmjeren je zapravo tome da sve što smo naučili u MBSR tečaju otkrijemo, istražimo na koji način može zaživjeti u našem svakodnevnom životu, kako da sve te vještine, praksa, znanje sada postanu nešto što je za nas osobno dugoročno održivo i kako želimo nastaviti živjeti mindfulness u svom životu. Eto, to obično bude trenutak kada zapravo prepoznamo kako sve što smo uložili u program kroz tih 8 tjedana nam se zapravo višestruko vratilo i uvijek bude prekrasno vidjeti što nam je donijelo to vrijeme, to novo znanje koje smo usvojili, ali prije svega to što smo bili predani odvajati vrijeme za kontakt sa sobom. Jer to je ono što mi zapravo vježbamo kroz svaku meditaciju i kroz svaku formalnu praksu koju MBSR od nas traži. Nakon što smo završili sam program, nakon 8. susreta i nakon što je sada vrijeme da sve to zaživi u stvarnom životu, još uvijek vas ne pustim tako sad prepuštene same sebi, nego kroz nekakvih 3, 4, 5 tjedana, ovisi kako ispadne, imamo individualne post intervjue gdje jednako kao što smo na početku odvagnuli individualnu temu svakog polaznika prije ulaska u tečaj, sada odvagujemo tu istu temu i naprosto to novo mjesto na koje je osoba došla nakon završenog tečaja i nakon što je već prošlo neko vrijeme gdje je osoba imala priliku nastaviti primjenjivati sve to što je naučila. Ako postoje nekakvi izazovi, preprekice, to je ujedno prilika da ih adresiramo i da vidimo kako dalje. Evo, nadam se da je ovo sada malo pojasnilo. Za sva dodatna pitanja pišite mi u inbox ili tipkajte komentare. I evo, ako je ništa drugo, javite mi kakvi su vam dojmovi, kako vam ovo zvuči i da li je malo razjasnilo tu jednu predodžbu kako izgleda putovanje kroz jednu MBSR avanturu. Hvala vam na pažnji i slušanju i vidimo se uskoro. Pozdrav!